26. avgusta obilježen je dan sjećanja na djecu ubijenu u odbrambeno-oslobodilačkom ratu od 1992. do 1995. godine na području grada Zavidovići. Nosilac programa obilježavanja koji je sadržavao nekoliko aktivnosti bila je Bošnjačka zajednica kulture Preporod. Danas je 26. avgust, dan sjećanja na ubijenu djecu u odbrambeno-oslobodilačkom ratu od 1992. do 1995. godine na području grada Zavidovića. Preporod Zavidović je nosilac aktivnosti programa koji priprema grad Zavidović. Dakle, imamo, hajmo reći, u tri dijela, polaganje cvijeća na spomen obilježja, promociju knjige ovdje u Preporodu i u Kulturno-sportskom centru imamo postavku 25 fotografija. Dakle, radi se o crno-bijelim fotografijama na kojima se nalaze ubijena djeca, kojima je posvećen dan, i njihovi osnovni podaci. Program obilježavanja započeo je na centralnom spomen obilježju gdje se prisutnima obratio rukovodilac službe za upravu i društvene djelatnosti, pitanja boraca i opću upravu grada Zavidović i Idris Alihodžić, posjetivši na značaj sjećanja na ovaj dan. 26. avgust je odlukom gradskog vijeća grada Zavidovići proglašen danom sjećanja na ubijenu djecu grada Zavidovići u odbrambeno-oslobodilačkom ratu 1992-1995. godina. I evo već treću godinu kako organizujemo obilježavanje ovog datuma. I pored, imamo naravno obilježavanje dana civilnih žrtava rata kao i ostalih drugih 11 značajnih datuma iz proteklog odbrambeno-oslobodilačkog rata. Ali evo 26. avgust izdajamo kao dan sjećanja na naših 25 ubijene djece i grada Zavidovići. Sa centralnog spomenika okupljeni su se uputili do spomen obilježja civilnim žrtvama rata gdje su također položili cvijeće te odali počast ubijenim. Nakon toga u prostorijama Bošnjačke zajednice kulture Preporod održana je promocija knjige Mirnesa Halilovića Ratni zločini nad djecom Zavidovića od 1992. do 1995. godine. Knjiga Ratni zločini nad djecom Zavidovića u protekloj agresiji nije nastala kao rezultat nekog momenta, već sasvim sigurno kao plod jednog dužeg promišljanja, razmišljanja o datoj problematici. Nažalost, u Bosni i Hercegovini nema puno gradova koji su se bavili ovim pitanjem, iako je broj ubijene djece veliki. Tako da je to bio jedan od motiva da dokumentujemo, da zabilježimo, da na kraju krajeva više nikad ne dozvolimo da se slični zločini ponovi. Ovo o čemu govorimo i o čemu govori knjiga koju promovišemo danas, je ubijeno je 25 djece, 13 dječaka i 12 djevojčica. Mi se bavimo ovog puta više posljedicama svega, kako nastaviti život dalje, a ne zaboraviti. To je cilj svega, dakle da podsjećamo i idemo sa životom dalje. Izdavanje naučnog prvijenca mladog historičara Mirnesa Halilovića, kojim je pokušao da rasvijetli historijske činjenice usko vezane za Zavidoviće, podržao je grad Zavidovići, kao i kompletan protokol obilježavanja dana sjećanja na ubijenu djecu minulog rata. Ovdje je riječ o jednom samostalnom naučno-istraživačkom radu, jednom projektu koji sam ja osmislio i na kraju krajeva priveo kraju. Također financijski sam financirao ovaj projekat. Također zahvalio bih se općinskom načelniku, gospodinu Mujanoviću, koji je finansirao štampanje knjige. Dakle, sasvim sigurno da bi to išlo malo teže da naš načelnik nije podržao ovaj projekat na taj način. Gospodin Halilović, kojem se ovom prilikom želim i kao kolega, kao profesor, čestitati i zahvaliti mu se na podvigu i poduhvatu da se upusti jedan takav istraživački projekat, to nije nastalo preko dana ili preko noći, kako kažemo. Ta knjiga sadrži sve podatke o ovome, u stvari o čemu mi danas ovdje govorimo i zbog čega se okupljamo. Grad Zavidović je prepoznao vrijednost i važnost projekta, ali i trud profesora Halilovića i podržao je štampanje, izdavanje knjige, kao i otkup određenog broja primjeraka. Između ostalog, evo i danas ćemo uručiti određen broj primjeraka članovima porodica ubijene djece i našim najmlađim.
kako bi promocija knjige bila pristupačnija mlađoj publici koja je na ovom događaju činilo većinu, organizatori su uključili svoje najmlađe aktiviste koji su vodili program i izveli prigodnu predstavu. Na kraju programa uz izložbu crno-bijelih fotografija u Kulturno-sportskom centru Zavidovići upriličen je prijem članova porodica ubijene djece kojima je tom prilikom uručen po jedan primjerak knjige o ubijenoj zavidovićkoj mladosti.